Kada završimo F2L, sljedeći korak jeste da na vrhu dobijemo žutu boju, odnosno da uradimo OLL. OLL se sastoji iz 57 algoritama, ali u ovom videu ću vas naučiti tuluk OLL koji se sastoji iz samo 10 algoritama. Prva stvar kod tuluk OLL-a jeste da napravimo žuti plus. To radimo pomoću dva algoritma koja smo naučili kada smo radili početničku metodu. Prvi algoritam, kada imamo L, držimo ga u donjem desnom ćošku i radimo ovako. F, R, U, R', U', F'. I dobijemo žuti plus. Sljedeći algoritam, kada imamo žutu liniju, ide ovako. F, R, U, R', U', F'. Treći slučaj, kada imamo samo tačku, nijedan edge riješen, radimo pomoću kombinacije prethodna dva algoritma koji ide ovako. F, R, U, R', U', F'. F, R, U, R', U', F'. Prvi slučaj kad nemamo riješen niti jedan korner, a žute koje se nalaze na tim kornerima dvije gledaju prema lijevo, a dvije gledaju prema desno. Kocku ćemo držati ovako, tako da dvije gledaju prema nama. I radimo sljedeći algoritam. F, R, U, R', U'. R, U, R', U'. R, U, R', U', F'. U ovom slučaju također nemamo riješen niti jedan korner na vrhu, ali imamo dvije žute koje gledaju prema lijevo, a jedna koja gleda prema nama, a druga od nas. Kocku ćemo držati na ovaj način i radimo sljedeći algoritam. R, U2, R2, U', R2, U', R2, U2, R. Sljedeći OLL slučaj kada imamo riješen samo jedan korner, ostala tri su neriješena. Prvo što radimo jeste da nađemo ovaj blok i tražimo žutu boju. Pored tog bloka, u ovom slučaju se nalazi sa desne strane, i radimo sljedeći algoritam. R, U, R', U, R, U2, R'. U ovom slučaju kada imamo riješen jedan korner, prvo moramo okrenuti kocku i držati je na ispravan način. Znači moramo imati jedan blok i moramo imati žutu koja se nalazi na primjer sa desne ili sa lijeve strane. Znači ovo nije ispravno držanje, okrenut ćemo ovako. Ovo je ispravno držanje kocke. Kada se žuta nalazi sa lijeve strane, ovdje imamo taj blok, radimo sljedeći algoritam. L', U', L, U', L', U2, L. Sljedeći OLL slučaj kada imamo neriješena samo dva kornera, sve ostalo riješeno na vrhu, a žuta boja kod ta dva kornera nalazi se sa iste strane. Kocku ćemo držati na ovaj način i radimo sljedeći algoritam. R2, D, R', U2, R, D', R', U2, R'. Sljedeći slučaj sa dva neriješena kornera jeste ovaj kada imamo jednu sa lijeve strane, a drugu sa desne strane. Sve ostalo je riješeno na vrhu. Kocku ćemo držati tako da imamo žutu sa lijeve strane koja gleda prema nama i onda radimo sljedeći algoritam. X, to jest okrenemo kocku tako da ispred nas bude donji sloj i radimo sljedeći algoritam. L, U, R', U'. L', U, R, U'. I posljednji slučaj sa dva neriješena kornera jeste ovaj kada imamo dva kornera koja su neriješena dijagonalno jedan od drugog. Kocku ćemo držati na ovaj način i radimo sljedeći algoritam.
prvo radimo x, to jest okrećemo donji dio da gleda prema nama i radimo algoritam r' u r d, r' u r d'. To je to što se tiče ovog videa. U sljedećem videu ću vam pokazati kako se radi ToolLook PLL, odnosno posljednji korak u rješavanju Rubikove kocke pomoću CFOP-a.